Najava o imenovanju ravnatelja Federalne uprave policije dolazi skoro dvije godine nakon što je finalna lista kandidata zaključena. Još u travnju 2019. godine resorni ministar Aljoša Čampara dostavio je vladi listu uspješnih kandidata koju je sačinio neovisni odbor. Tog dana do dana današnjeg se ništa nije realizovalo i sad stvarno ne vidim nijedan objektivan razlog zbog kojeg se danas, odnosno u zadnjih 4-5 dana, aktualizira ta tema. Ministar unutarnjih poslova Federacije kaže kako se čekalo formiranje nove vlade da bi počeo postupak imenovanja ravnatelja FUP-a. Na prozivke da trguje svojom pozicijom, Čampara poručuje da je premijer Federacije Fadil Novalić tražio pripremu ove točke dnevnog reda. Ja ću samo uraditi ono što je u skladu sa zakonom i što je u skladu sa procedurom. Ja koliko znam, SDA i HDZ su partnerske stranke na svim nivoima, od državnog, federalnog, kantonalnog, gradskog, pa koga god hoćete. Tako te, ta vrsta nekih špekulacija od nekih medija je apsolutno netačna. Među prvima na pomeni imenovanja Zorana Galića za ravnatelja FUP-a reagirao je Husein Rošić, kazavši da je nedopustivo da na čelu Federalne uprave policije bude bilo tko osim Bošnjaka. Mi mislimo da to treba biti Bošnjak, prvenstveno zbog činjenice da ovaj resor dodi kontroliše kompletan MUP i specijalnu jedinicu u okviru Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske. Mi mislimo da u ovom momentu treba to biti Bošnjak i nigdje u propisu vlade federacije ne stoji da to treba biti onaj sa spiska prvo rangirani ili već kako je to predloženo u strani nezavisnog odbora. Nitko od članova HDZ-a Bosne i Hercegovine nije htio komentirati izbor ravnatelja FUP-a. Hrvatski narodni sabor BiH reagirao je na izjavu zastupnika Rošića. U situaciji kada je sigurnosno pitanje nikad lošije i traži jačanje policijskih struktura i njezinih kapaciteta, imamo situaciju da je problem samo zato što je neko Hrvat tko treba doći na čelo ove institucije. Tko će biti novi ravnatelj FUP-a i da li će uopće biti imenovan, trebalo bi biti poznato na narednoj sjednici vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Omjerom glasova stranačkih predstavnika točno će se vidjeti da li je trenutačna fama oko izbora ravnatelja FUP-a bila samo predstava.